Fudbaleri Lataša sutra, dakle u subotu, ulaze sa novim nadimkom građani. Pa da, to je neka ideja naših navijača, da se zahvale načelniku, to je gradonačelniku, što smo dobili status grada. Ovim putem zahvalimo svim navijačima, čestiti gospodinu gradonačelniku Bojiću, svim građanima opštine Laktaš, smo dobili status grada. Kao kruna ove priče, to će biti prvo mjesto u drugoj ligi Republike Srpske. Pozivate sve navijače, dakle, bit će tu i malih iznenađenja na utakmici sa Goricom. Pozivamo sve navijače sa opštine Laktaš, naše popularne čarobnjake da napune stadion. Biće točno pivo za sve navijače, besplatan ulaz i da ispratimo igrače kako treba u sljedeće prvenstvo. Sljedeće kolo. Hvala, puno sreće. Sreće.